Pa nema tu povlačenja, pitanje je logike i zakonitosti. I logike i zakonitosti. Moja je odluka jednostavna. Ja sam gradonačelnik svih. I oni koji su cijepljeni i necijepljeni. Jer u ovome trenutku prenose zarazu i cijepljeni i necijepljeni. Jedino su sigurni oni koji se testirali. Ja sam trenutno u klubu Mosta najzaštićeniji. Svi smo se jučer testirali. Međutim, sad među vama cijepljeni mogu prenijeti zarazu. To je se dogodilo u mojom gradskom upravi, gdje je osoba, djelatnica, bila cijepljena, pridržavala je se svih mjera, držala je masku, međutim, imala je COVID i naravno, najteže posljedice imala od svih. Prema tome, to se događa u bolnicama. Pa varaždinski liječnik upozorava na to da treba testirati i ljude koji su cijepljeni, da oni unose u biti virus u bolnice. Netestirani i cijepljeni. Ali ove mjere su toliko nelogične. Dijele narod, prisiljavaju ljude da se cijepe, a u biti su napravili, doslovno su, ne prisilili, nego doslovno su uveli ponavne znakove obavezno cijepljenje. Što oni će da platiti 30.000 kuna kazne? Vićemo što će biti s tim. Ja sam gradonačelnik grada Sinja, nije ni Beroš, ni Plenković. Ja ću obavljati svoju dužnost na način da će svaki građan grada Sinja imat svoju uslugu koju ja imam da obavezu po zakonu da im dam. Prema tome, ja sam donio odluku i sam donio. Ovim izmjenama zakona pravnik Plenković, magistar prava, je priznao da je u biti nezakonito uveo ovo testiranje i ovo je COVID potvrde u Sabor kad ulazimo, one su trenutno nezakonite, jer stožer je pod njegovo tijelo, političko tijelo. Prema tome, ja i dalje stojim pri svome, a bit ćemo što će biti. Što će biti na glasanju, to je prijedlog koliko mi se čini. Drugo, bit će tu i referendumska inicijativa, bit ćemo što će i narod reći. Neće se pita samo njih. I izrugiva se sa ljudima koji se skupilo, bez obzira slaga sa s njima politički, ne slaga s njihovom retorikom, ipak je bio pun trg Josipa Bana Jelača u Zagrebu. Protiv dijeljenja naroda, protiv dijeljenja obitelji, protiv dijeljenja vas, kolega, novinarednih između drugih. Oni su podijelili nerazumnim odlukama koji ne sprječaju širenje virusa, nego obrnuto. Ove mjere u biti potiču širenje virusa, jer ako se ne testiraju cijepljeni koji mogu prenositi zarazu, a ulaze u bolnicu, mi time potičemo, tim mjerama stožer potiče širenje zaraze. I to je problem. Testiranje nije problem, meni nije, ja sam testiran, bio sam u utakmici, znači nije problem, misli Plenković da će on da nas je uvatio na vatcicu, on je cijeli pakuljica, mene će on uvatiti na nekakvu vatcu, da se mi bolimo vatcu, dao sam bezbroj puta krv i puno toga, znači nikakav mi nije problem vatica, gdje je Andrej Plenković htio reći, a moj izbor se cijepiti, ne cijepiti, ja se nisam cijepio, nisam prebolio, ali se testiram. I to je moja odgovornost prema sebi. I prema vama, naravno, prema svim ljudima s kojim se družimo. Ako vam uopće dođe inspekcija... Pa već je dođe, dolazi, šalje on njezi redovite sada. Puštate ih u gradsko poglavarstvo? Vidjet ćemo, ali to je njihova nadležnost. Pa nadležnost? Vidjet ćemo sve, na koji način će, na kojim će zakon izgledati. Vidjet ćemo čija je, koja nadležnost. Ja sam... Imam svoj civilni stožer, a vidim sam ja sam na čelu toga stožera. Imam civilni stožer kao savjetodavno tijelo, a ja sam gradonačelnik grada Sinja, trenutno. Može onako donijeti da me smijeni, ne znam što se događa. Plenković može donijeti kao premijer, ne znam, može to zakon, to po ustavu. Legitimitet naroda može popiti nekakvim svojim aktom zbog nekakvih mjera koje on može osmisliti. Vidjet ćemo kakav je zakon.